Dobro jutro, balkonski dnevnici. Malo kasnim, stavit ću i fotografije, zašto? E, Hristos se rodi, sretan Božić svima koji ga danas slave. Imamo puno kontakata sa Neptunom. E, Merkur šeta tu kako je retrogradan, znači u sekstilu. Danas imamo mjesec u trigonu sa Neptunom. E, uvijek tu imamo dvije opcije. Prvo možemo otići u nekakvu iluziju, malo muljat, petljat, ne iskomunicirat do kraja ili reći nešto drugo ili malo se sakrit. I tu dobijemo onda kao feedback nejasne informacije, mutnu priču, ali s druge strane možemo pustiti da nam izađe iz nas ono vlastita istina. I tada u kontaktu s Neptunom zapravo imamo otvaranje jedne potpuno nove božanske sfere novih iskustava. Da li je to preko glazbe, da li je to preko komunikacije, jer jednostavno kada izgovorite nešto onako iskreno, a nježno, nitko to ne zamjeri, to uvijek padne na plodno tlo i onda se i druga strana uvijek otvori. I zapravo ta jedna vesela igra, pogotovo sa Venerom u Vodenjaku koju sad imamo jedno skoro mjesec dana, nam može život učiniti toliko ljepšim. Ok, ja sad imam iskustvo preko glazbe, ali i svi ljudi koji si priznaju što zapravo čuči u njima i onda se ne boje to izgovoriti i podijeliti sa svijetom, zapravo poklone sebe svijetu i samima sebi. Taj dan. U fazi smo punog mjeseca još uvijek, pustite da to izlazi van, lijepo je, budite si dobri, hvala vam.